prvi put u Dugopolju imamo event pod nazivom Wine and Art Party. E sad mene zanima, samo ime govori da imamo vino, imamo umjetnost. E sad, je li se dok se slika pije vino ili se s vinom slika? Pa evo ovako, dobro ste rekli, Wine and Art u Dugopolju prvi put. S vinom, zapravo uz vino slikamo, ali evo čula sam da su naši mentori rekli da možemo s vinom i slikat, možda nam to kasnije pokažu. Nekako smo evo oduševljeni, sretni što imamo ovu manifestaciju za koju smo se bojali kako će i na koji način izgledat. Međutim, čini mi se da je sve baš ono kako treba biti. E sada, ono što je interesantno, sve ovo što slikate, a jako puno ljudi je došlo slikati, su upravo teme iz općine Dugopolje. Svašta lipoga ste danas naslikali. Tako je. Ovaj događaj je zapravo uvertira za mjesec rujan. A rujan mjesec je slavljenički mjesec u općini Dugopolje. To je mjesec u kojem slavimo dan naše općine i dan Svetog Mihovila, našeg zaštitnika. Tako da su i teme koje večeras slikamo vezane uz upravo to. Slikamo zapravo različite motive i različita mjesta općine Dugopolje. Zapravo ona drevna i starinska, ona koja priča u neku priču i neke legende koje mi u Dugopolju imamo puno i njegujemo ih, pogotovo ih oživljavamo u tom mjesecu rujnu. Tako da tu se sad nalazi Balića dub koji je poznat po tim svojim legendama o vilama. Imamo Kraljevu peć, imamo Turski bunar, imamo različite kamene kuće koje su još uvijek baš onakve kakve su i bile prije jako puno godina. Slikamo također crkvu Svetog Mihovila, crkvu Svetog Roka i ostale motive koji su tipični za našu općinu. Ko su ovi mladi umjetnici koji danas slikaju? Ima nas puno umjetnika. Mislili smo da nismo baš neki talenti jer zapravo uvjet za prijavljivanje nije bio da imaš talent u slikanju, ali čini se da smo svi jako dobri. Mi smo zapravo većinom volonteri udruge Dar. Ova manifestacija zapravo je u organizaciji udruge Dar pod sponzorstvom turističke zajednice Dugopolje i osim nas tu su i različiti naši mještani, svi smo Dugopoljci i zapravo čini mi se da upravo zbog tog to što mi slikamo nekako i oživljava na tom platnu, naravno uz pomoć kreativne ekipe iz Studija 21 iz Splita koji nam mentoriraju i koji nekako to našem amaterizmu nekako su unijeli dašak profesionalizma. Kada će svi naši gledatelji, svi posjetitelji moći vidjeti ovo što ste vi naslikali i gdje će to moći vidjeti? Sve što smo naslikali večeras bit će prikazano u Narodnoj knjižnici Dugopolje u sklopu Svetog Mihovila 28. ili 29. rujna. E sada, vi odrasli ste slikali večeras ovdje, imali ste slike po kojima ste gledali, precrtavali, slikali, trudili ste, međutim niste vi jedini koji slikaju motive Dugopolja. Tako je, naša djeca, naši vrtićani također slikaju i crtaju i to na teme koje im pričaju njihove odgojiteljice u vrtiću. Oni su isto tako oduševljeni i vrlo zainteresirani za te vile i taj Balića dub i crkvu Svetog Mihovila, Svetog Roka pogotovo. Tako da će oni svojim dječjim rukama i sa svojom dječjom maštom bujnom nacrtati ono što su upravo čuli od svojih teta, a onda će i njihova izložba biti izdana u knjizi Dugopoljske vile i junaci. I sad me još samo zanima što ste vi danas slikali, je li bilo teško ili je bilo interesantno? Pa evo nekako smo na početku, evo ja osobno sam mislila da to nema šanse da to izgleda na bilo što, ali kako je onako odmicalo vrijeme jer mi smo ovdje više od 3 sata, čini mi se da možda imam među najboljim slikama, ako ne i najbolju. Vi ste danas bili jedan od mentora, pa da čujem kako su nadareni ovi naši Dugopoljci. Jesu li uopće nadareni? Pa evo, ovo mi je prvi put da radim u ovakvom jednom izvrsnom ugodnom ambijentu. Navikao sam do sada raditi u zatvorenom prostoru, tako da ovaj svježi zrak sigurno utječe i na evo, ove radove koje ste imali prilike nekako i snimiti. I evo što ste rekli, stvarno sam iznenađen sa interesom i sa nadarenošću ovih mladih polaznika, mogu tako reći. E sada, većina od njih nikad prije nije slikala. Kako ste vi uspjeli u svega sat vremena ih naučiti i pretvoriti u slikare? Pa evo, meni se čini da, kao što ste rekli, dosta njih nema iskustva u slikanju, međutim, taj interes i želja da se naslika jedna slika koja će ostati uspomeni je nadvladala i zajedno uz moju pomoć i još tu 2 profesora sam nekako ispostavilo da
da je to nekako ispalo, evo kao što vidite, jedni zanimljivi radovi. Da. Po ovome što smo danas vidjeli, talent nije presudan, znači slikati se može i naučiti. Da, evo konkretno ovo je jedna praksa koju mi prakticiramo u udruzi, da se projecira nešto, ajmo reći, iz neposrednog okruženja. Evo konkretno ovo sradovi, znači i motivi Dugopolja. Ja mislim da je to nekako polaznike, pošto većina njih živi ovdje, još više nekako motiviralo da daju taj svoj obol i doprinos još intenzivnije. Znači, u postupku postavljanja slike na ovaj način, to je, ajmo reći, više teorija i praksa, i to je sve ono zapravo što se može naučiti. Kasnije osoba pronalazi nekakav svoj put i razvija se, naravno, kroz vrijeme u onom smjeru koji on želi. Što ste vi danas naslikali i kako je bilo? Je bilo interesantno? Pa pokušala sam nacrtati crkvicu Svetog Roka koja se nalazi u Kutima. To je krajnji dio našega sela i evo uz pomoć ovih divnih profesora i pomagača nekako ide to. Sad kako će i biti finale, još ne znam. Jeste li ikad prije slikali? Ne. Ono, ko dijete crtkarije, nešto nisam. Više se bavim pjevanjem, pisanom riječju, tako da je ovo za mene nešto novo, zaista. Što ste onda danas naučili? Kakve savjete su vam sve dali? Pa naučili su nas uopće kako koristiti boje, kako miješati boje, kako uopće doživjeti, znači, percepciju odnosa građevine u odnosu na platno, ne znam, veće, manje. Eto, sve ono što nas u biti, one koji ne znamo slikati, muči. S obzirom da je ovo večeras bio Wine and Art Party, jeste li sa vinom slikali ili ste ga malo degustirali? Pa čujte, kako je odmicalo slikanje, tako smo malo više i degustirali, jer znate, počelo se i uzbuđenje, ovo ajme neće stići i to tako dobro. Jedno uz drugo odlično ide, preporučam. Vi ste danas ovdje bili blaženi među ženama. Naime, jedini polaznik ove radionice, to jest Wine and Art Partija, ste bili vi. Ovo su muški, ostali bili mentori. Pa da čujem, što reći da ste se prijavili? Ma osim što sam član udruge, interesiralo me da taj spoj svega toga, da se okušam u slikanju, mada nisam slikar nego amater po tom pitanju. Zadnji put sam sliku nacrtao prije 40 godina, ali u svakom slučaju zanimljivo. Što ste nam onda danas slikali, je li bilo teško? Pa evo, nešto sam naslikao, neko drvo sa nekom pozadinom, ali u svakom slučaju zanimljivo i vrijedno iskustvo. Bilo je zabavno danas malo pijuckat vina, malo slikat? Je, bilo je stvarno dobro i pijuckat vino i osjeća se ugodno u ovom ambijentu koji je fenomenalan i crtat, evo. I kao što smo čuli, ovaj prekrasna večer, ove sve slike koje su naslikane na temu Dugopolja uvertira su ono što nas čeka sada u 9. mjesecu. To je mjesec općine Dugopolje jer je tada i zaštitnik Sveti Mihovil, pa da čujemo što će se sve tih dana dešavati u Dugopolju. Pa veselimo se, znači, kao i svake godine i pozivamo sve zainteresirane da dođu u općinu Dugopolje. Svake godine se trudimo biti bar malo bolji, bar malo maštovitiji, tako da evo ovaj događaj organizacije udruge Dar je stvarno jedna krasna ideja. Ako je Bog stvorio dvije stvari da uljepša naš život, to sigurno umjetnost i vino. Jel? Općina Dugopolje svesrdno podržava i podržavat će ovakve događaje i ovo je na neki način uvertira u dane općine Dugopolje koji kreću sad već s početkom 9. mjeseca praktički s ovim događajem, gdje ćemo imati cijeli niz sportskih, kulturnih i zabavnih događaja koji će naravno kulminirati samim danom Svetoga Mihovila i koncertom Jole. Tjedan dana prije toga imamo Beer Fest, onako malo slobodniji, jedan vid zabave, tako da što reći nego pozvati, znači sve da dođu, na sve događaje je naravno besplatan ulaz, hrana je besplatna, piće se nešto plaća, ali nije to zapreka za jedan dobar provod. Kao što smo čuli od načelnika, događaj ima jako bogat rujan, čeka nas ovdje u općini Dugopolje. Biće sportskih događanja, bit će kulturnih događanja, međutim posebno mi je zapelo za uho da će biti prvi festival piva, pa možemo li čuti malo više o tome? Inicijator cijelog projekta je udruga Dar koja je inicirala i ovu večerašnju manifestaciju, odnosno likovnu radionicu, uz potporu naše općine kao i turističke zajednice. Probat ćemo okupiti kraft pivare iz Splita i okolice u Dugopolju, predstaviti njihova piva, možda i potaknuti nekog lokalnog da krene u tu industriju.
to je nešto što je u džiru, to je nešto što je u trendu. Evo, nadam se da će se i lokalno stanovništvo svidjeti i da će biti nekakva kvalitetna priča. A to je nešto što će zasigurno privući i mnoge furešte, pa da čujemo kakva je bila situacija sa fureštima ovoga ljeta. Dosta dobra, Dugopolje ima kvalitetne i stalne brojke. Mi smo na nekom blagom uzrastu od 5-6% više dolazaka i noćenja, tako da očekujemo na kraju godine 50 tisuća gostiju, 70 tisuća noćenja i jako smo zadovoljni, ide to svojim putem. A Dugopolje ima itekako šta pokazati što se tiče prirodnih ljepota i sve to smo mogli vidjeti na ovim slikama večeras. Pa kako se vama svidjelo ovo što su naslikali vaši umjetnici? Pa zaista ovo je iznad mojih očekivanja. Nismo ni mi svi očekivali koji smo gledali ovu cijelu priču da će to tako kvalitetno ispast. Drago nam da su motivi prirodna baština iz svih naselja općine Dugopolje, da će to ostati što u narodnoj knjižnici, što u turističkoj zajednici, što u općini i da ćemo imati nekome pokazati naše ljepote. Evo, zahvalio bih se i svim sudionicima i udruzi Dar na cijeloj ovoj priči.